Izvješće je jedna tema, a njezin rad i njezina odgovornost nešto sasvim drugo. Ali kad ste me već pitali za ovu zajedničku sjednicu Odbora za pravosuđe i Nacionalnog antikorupcijskog vijeća, ovdje se dogodila jedna pomalo bizarna situacija. Prije svega je bizarno to što glavna državna odvjetnica pred tim tijelima kaže da ne vidi apsolutno nikakvu odgovornost niti propuste u vlastitom radu. Zatim je problematično to što je u Odboru za pravosuđe HDZ-ova većina glasala i podržala izvješće glavne državne odvjetnice. Nažalost, ona sama ne vidi da to znači da ju HDZ podržava, a da iz perspektive nas građana i ostalih političara to je zapravo također jedan od malih indicija i dokaza da su trenutno DORH i HDZ u jednoj ružnoj sprezi. S druge strane, na antikorupcijskom vijeću izvješće glavne državne odvjetnice nije podržano. Ono što pomalo zabrinjava je činjenica da protiv tog izvješća nije glasao i Zorislav Anton Petrović kao vanjski član tog odbora koji je na neki način došao ispred platforme Možemo. A što se tiče same suštine, s obzirom da se u medijima već špekulira i to se danas ispitivalo glavnu državnu odvjetnicu, hoće li smijeniti ravnateljicu USKOK-a zbog ozbiljne sumnje da je štitila Gabrijelu Žalac, a samim time i Andreja Plenkovića, čije je Gabrijela Žalac osobni odabir i kadar i iza kojeg on, iza kojeg on stoji. Sporno je to što je ravnateljica USKOK-a odabir glavne državne odvjetnice. Ona je ta koja ju imenuje i kao takva ona za nju odgovara. Ne može se ni na koji način glavna državna odvjetnica oprati od osobne odgovornosti jer je za slučaj ministrice morala znati i bila je dužna provjeravati što se sa tim spisom događa. Treba navesti neke argumente. To je prije svega činjenica da već godinama imamo jedna ta ista izvješća u kojima pišu neki objektivni problemi. Prije svega činjenica da u čitavom USKOK-u za područje nadležnosti čitave Republike Hrvatske postoje svega 33 pravosudna djelatnika. To nitko ne mijenja. Godinama su preniski koeficijenti za sve državne odvjetnike, a sveukupno ih je 638 i oni na godišnjoj razini rješavaju 470 tisuća različitih predmeta. Dakle, premalo ih je, premalo su plaćeni, koeficijenti su im niski, zbog tih niskih koeficijenata kvalitetni ljudi izlaze iz sustava, pritom država ne poduzima ništa. Peđa Grbin je govorio o imovinskim karticama. Pa pita li se itko tko te imovinske kartice provjerava? Ništa se ne mijenja u ustroju tog unutarnjeg tijela nadzora. Dakle, Državno odvjetničko vijeće je jedno također podkapacitirano tijelo koje nije profesionalizirano u svom radu, nego eto, sastaju se ljudi s vremena na vrijeme. Samo dva stegovna postupka su imali u 2020. godini, a pri tome one imovinske kartice pa i te stegovne postupke trebaju provoditi ljudi, nećete vjerovati, između ostalog i dva saborska zastupnika. Pa vas ja pitam, što Ermina Lekaj Prljaskaj ili gospodin Hasanbegović imaju raditi u tom tijelu? Njima tamo nije mjesto. Oni nemaju niti stručnih, niti bilo kakvih drugih znanja da bi se mogli baviti stegovnim postupcima državnih odvjetnika ili provjerom njihovih imovinskih kartica.